Cazin je zavijen u crno. U jezivoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u mjestu Ćoralići, tragično je izgubljen jedan mladi život. Život Belmina Hadžalića, 23-godišnjeg mladića iz Cazina. Prema prvim informacijama, do nesreće je došlo oko 18 sati i 45 minuta, kada su se sudarili motocikl marke Honda i teretno vozilo. Udar je, kako navode svjedoci, bio toliko snažan da za mladog motociklistu, nažalost, nije bilo spasa. Belmin je preminuo na licu mjesta, dok je na vozilu pričinjena veća materijalna šteta. Policija i tužilaštvo su odmah izašli na teren, a istraga o uzrocima tragedije i dalje traje. Ali, iza hladnih brojki i izvještaja, krije se priča o mladom životu koji je prerano ugašen. Belmin Hadžalić imao je tek 23 godine. Bio je sin, prijatelj, komšija, momak kojeg su svi opisivali kao vedrog, dobrog i punog života. Na društvenim mrežama večeras se šire poruke tuge, nevjerice i oproštaja. Njegovi prijatelji i poznanici ne mogu da vjeruju da ga više nema, a fotografije i posljednje poruke Belmina Hadžalića dijele se uz stotine komentara i suza. Brate, neka ti Allah podari dženet, nikada te nećemo zaboraviti, pišu njegovi najbliži. Bio si uvijek nasmijan, dobar prema svima, otišao si prerano, stoji u jednom od komentara koji su preplavili društvene mreže. Cijeli Cazin večeras ćuti. Svaka ulica, svaki dom osjeća prazninu koja je ostala iza Belmina. Njegov prerani odlazak još jednom podsjeća na to koliko je život krhak i koliko je svaka sekunda na putu dragocjena. Porodici, prijateljima i svima koji su ga poznavali izražavamo iskreno saučešće. Neka tvoj osmijeh, Belmine, zauvijek ostane u sjećanju onih koji su te voljeli. Počivaj u miru.